na ovu divinu je kao glavni razlog gdje se to može nazvati znajstva, navedeno nekak, ne znam, subjektivno ili previše emotivno svjedočenje sudionika ovog predstavišnog značenja. Da li je moguće da iskreno svjedočenje, pa kako može biti od tom predstavišnog zločinu, bude nego emotivno, i da li je ono glavni razlog zašto u 60 godina ovaj zločin nije bilo moguće objektivno istražiti? Drugo pitanje, spominjali ste ovdje neke brojke. Pa spominju Britanice, civile, spominju vojnike. Pa vi na tome, na temelju toga kažete ja sam sklon na nečem drugom. Pa da vas pitam na temelju čega ste vi sklon na nečem drugom. Mi znam da grobnice nisu istražene, da je međudržavni sporazum sa Slovenijom potpisan, da slovenska vlada potiče nas da to počnemo raditi. Pitam vas za vaše mišljenje, zašto s naše strane nema danas odgovora. I da li zašto se odgovora na poticaj slovenske vlade da se grobnice otvore i da se istraže? Dobro. Mogu reći, zato što ja nisam političar ovoga, ja sam povjesničar i ja ne mogu utjecati na to kako će naša vlada zauzeti stav prema žrtvama koje su iskopane u Sloveniji. Ja dobro znam da se te žrtve nalaze po mnogim skladištima sudske medicine u Sloveniji. Ugovor je potpisan na inzistiranje sa slovenske strane, što je žalosno. Zašto se on ne provodi? Ja mislim da ja nisam osoba koja treba na to dati odgovor. Mislim da postoje neke instance koje su tu pozvanije od mene da tome govore. Sam predsjednik Mesić preko toga vrlo često olako prelazi. Tako da mislim da općenito pitanje bilo kakvo procesuiranje odgovornosti, ja nisam ta koja trebam na to dati odgovor. Ja mogu dati neke podatke. I koliko ja znam, postoji projekt državnog tužiteljstva koji je pokrenut. Koliko je on odmakao od početka, ja to ne znam jer nažalost nisu uključeni svi u njega, kojim bi se trebali povjesničari uključiti u smislu da daju podatke, a onda da državno tužiteljstvo odlučuje da li na osnovu toga se može procesuirati ili ne. Što se tiče brojki koje ste spomenuli, vi ste sami vidjeli da ovdje je zaista veliki raspon brojki. 200 tisuća vojnika i 500 tisuća civila za mene je neprihvatljivo, jer pa to bi značilo gotovo danas cijeli Zagreb dođe pred britanske linije. Imajući u vidu da koje je to bilo vrijeme, mislim da su te brojke neopravdane. Ovo što ja govorim da sam ja sklon, navodim da je to jedna vrlo okvirna procjena za koju ja nemam potvrde. Ono što sam rekla, ja nemam dokumenata i voljela bi ih da imam, jer onda mi se ovakva pitanja ne bi postavljala. I ja napominjem da je ovo moja interpretacija. Zasigurno da bi možda postojala i neka druga, ali do sad je nema. Ako dopustite samo da... Dobro, čekajte, nemate riječ. Javlja se gospodin Stanić. Ja bih postavio pitanje kod ovakvih predavanja, a nije kritika, ne, ima čuće, je li mogu? Ne, čujemo. Kod ovakvih predavanja, a došli smo u vrijeme kad moramo znati istinu. Ko su ljudi koji su izvršavali ta naređenja, izdavali naredbe, zločinačke naredbu provodili i naređivali svojim borcima da vrše zločine nad tim hrvatskim patnicima. Pa ću primjera radi reći, to ja, ovo nije kritika, ali vas upozoravam. Dobro. Mi nismo baš tako nadi da ne bi znali. Pazite, Kočevski rok, kratko. General Guvo, umro, nazvat ćemo u Beogradu. Dubajić Simo je izvršavao njegove naređenja. Nažalost, Guvo je Sinjanin, a Simo Dubajić je Kninjanin. Pobio je sve što je stiglo u vagonima u Kočevskom rogu, a ja vam ovo govorim zbog toga što sam bio i znam i poznam četvoricu koja su, eto, i oni su otišli, umrli, ja to kažem, oprostite na izrazu, krepali, i to u teškim traumama što su radili, i to su nažalost bili dalmatinski takozvani Hrvati koji su izvršavali naređenje Sime Dubajića. Ja zašto ovo govorim? Za svaku ovakvu stvar ima ime i prezve oni koji su to naređivali od Josipa Broza zvanoga Tito. I druga, još jedno pitanje, molim vas, kad ćete se početi baviti, da li je
neću reći Josip Broz, da li je Tito klonirani Josip Broz NKVD-a? Koji je klonirani NKVD-ovac. Ako vam treba, poslije ću vam kazati, ti ćete ići to provjeriti, da je to što ja govorim točno. Hvala lijepo. Dobro, gospodine Stanić. Ja mogu reći da su meni navodi Sime Dubajića više nego poznati, on je objavio i svoju autobiografsku knjigu u kojem se on otvoreno hvali da je pobio 30.000. Naravno da sam ja to uvrstila svoje istraživanje. Ja sam vama ovdje dala jednu kraću verziju. Moj rukopis ima 400 strana u kojima je, zaista sam ja nastojala što preciznije to osvobrediti, ali probajte mene shvatiti. Iskazi Sime Dubajića, ja ne znam koliko mogu biti pouzdani. Ja ne dovodim u pitanje ono kad on navodi kako je to sprovoženo, kako je njemu došla naredba, kako se on prema svemu tome odnosio. Ali otvoreno hvaljenje sa, da je on pobio 30.000 ljudi, ja moram prihvatiti sa određenom redom. Ovdje je samo izdao naređenje, a drugi tako. A što se tiče odgovornosti, ona je vrlo jasna. Od jedinica na terenu, njihovih zapovjednika, preko Aleksandra Rankovića do Josipa Broza i cijelom piramidom. Ja sam to rekla. Ovdje nisam, naravno, naglašavala da to ide od pojedinaca i ja tvrdim da je odgovornost individualna i zapovjedna. I naravno, pri tome ne mislim da ona individualna amnestira za zapovjednu. Ne u onom smislu u kojem mi danas govorimo o zapovjednoj odgovornosti, jer ja moram napomenuti da je drugi svjetski rat iznjedrio mnoge nadopune međunarodnim konvencijama, baš zbog svega što se događa. U drugom svjetskom ratu naučilo se neprijatelja mrziti. To nije slučaj sa prvim svjetskim ratom. Neprijatelja je bilo sklono se ubiti, ali ga se nije mrzilo. Ovdje je bilo puno drugačije. Pa, evo, ja bih samo ovdje navela što je Tito rekao u Ljubljani nakon svega, citiram. Što se tiče ovih izdajnika koji su se našli unutar naše zemlje u svakom narodu posebice, to je stvar prošlosti. Ruka pravde, ruka osvetnica našeg naroda, dostigla ih je već ogromnu većinu, a samo manji dio uspio je pobjeći pod krilo pokrovitelja van naše zemlje. Ova manjina nikad više neće da gleda ove naše divne planine, naša cvatuća polja. Ako bi se to dogodilo, onda će to biti vrlo kratko vijek. U ovom se naglašava i svaki obračun, ako se neko i usudi pratiti. Dobro, hvala. Evo, tamo smo imali jedno pitanje. Tomislav Vuković. Lijepo vas molim, nadam se da ste izostavili govoriti, a da među 400 stranica ima kontekst. Recite u 4-5 rečenica, dakle, u kontekstu završetka Drugog svjetskog rata. Dakle, cijeli ovaj slučaj, rat je završen. Dobro. A mislim da bi bilo važno reći nekoliko rečenica općenito. Pa, ono što ja smatram, partizanski pokret je bio prije svega antifašistički. No kako se rat bližio kraju i općenito on je bio kanal za provođenje ideja komunističke partije. Samim time bio je to, ja bih rekla, revolucija za uspostavljanje nove vlasti. Vlasti pri kojoj je obračun sa svakim pretpostavljenim neprijateljom bio opravdan. I mislim da je to vlast jako dobro znala. I u tom smislu, mogu samo reći, dobila sam pitanje koje mi je proslijedio gospodin Melčić od gospodina Nikolasa Mike Marčetića, koji navodi da ja kao povjesničar objasnim pojam ve victis. To znači jao poražen. To nije pravna norma. To je načelo koje se vodilo od Drugog svjetskog rata. I nije istina da ga niko nikad nije objasnio. Objasnio ga je dr. Josipović, puno veći stručnjak za kazneno pravo od mene. On je rekao da se to načelo primjenjivano. Znači, pobjednici su prepisali pravo. Ali postojale su i obaveze. Pa tako, evo ja ću citirati profesora Josipovića, koji navodi da postoji duh zakona, pravde i pravičnosti koji nas vraća na ideje prirodnog prava. To je danas prihvaćeno u Europskoj konvenciji za zaštitu ljudskih prava, gdje postoji odredba kako i one radnje koje možda formalno i nisu propisane zakonom pojedinih zemalja kao zločin, jesu zločin ako predstavljaju kršenje ljudskih prava i temeljnog načela ljudskog roda. Mislim da tu dovoljno objašnjavamo